Pozdrav svima, sutra je veliki dan za ovaj kanal Kripto Teme, to već sve znate, međutim ovaj video je jako važan danas, zato jer iz ovog videa i iz komentara koji budu u ovom videu ćemo izvlačiti sve sutrašnje dobitnike kojima ćemo davati i novac, i kriptovalute, i merchove, i planere, i nagrade naših partnera. Biće jako zanimljivo i sve te nagrade ćemo izvlačiti iz ovog ovdje videa. E sada ovako, nemojte odmah ići ništa komentirati, nego da vam kažem ukratko o čemu se radi. Sutra imamo Live stream je već ovdje zakačen i već sada možete otići ovdje na kanalu i kliknuti ovdje obavijesti me da dobijete obavijest sutra u podne kada krenemo sa live streamom. U komadu ćemo snimati 12 sati uživo i sve vas pozivam da nam se pridružite, da sada dolje napišete teme, vaša pitanja, sve živo što želite da sutra pričam, sve živo što želite da sutra prokomentiram, sve ono što vas zanima. Kripto, privatno, istrage, kripto istrage, projekti, kaš kupit, kaš prodat, što misliš ovome, što misliš onome, kako da riješim ovaj problem, kako da riješim onaj problem. Sve živo što želite da sutra razgovaramo, postavljajte dolje pitanja ispod ovog videa, jer iz ovog videa ćemo izvlačiti dobitnike. Isto tako, ako nemate nikakva pitanja, a želite sudjelovati u svim sutrašnjim izvlačenjima, neću reći izvlačenjima jer nije nagradna igra, neka pravila, zakoni i to. To su moja darivanja, darivam svoje gledatelje. Ako želite sudjelovati u mojim darivanjima, onda možete i napisati ispod ovog videa ovdje riječ kriptovalute. Dovoljno da napišete riječ kriptovalute i ulazit ćete u sva izvlačenja. Važno mi je čisto da znate kakva su pravila. Sutra krećemo u podne, u komadu ću biti 12 sati sa vama. Biće mi čast, bit će mi zadovoljstvo. Vas sada pozivam, ako imate volje, ako imate vremena, da već sada odete ovdje na kanalu, na ovaj video, da uključite podsjetnik, da date tom video like, da date tom videu like i da već tamo napišete riječ kriptovalute jer izvlačit ćemo i tamo. Tako da ovdje napišite kriptovalute i tamo napišite kriptovalute, definitivno. I sutra u podne navite budilicu, ne morate biti cijeli dan s nama, ali volio bih da budete već na početku, malo da naložimo i vjerujem da će biti jedno dobro, kvalitetno druženje. Tako da hvala vam najljepša od srca, predivne 3 godine na kanalu, već smo napravili ovakvu stvar, streamali smo 24 sata u 2 dana, bilo je brutalno, preko 6000 vas je bilo tada sa mnom u tom ludom vikendu. Evo idemo sutra, petak je, znam da je radni dan, vjerojatno će na večer biti malo luđa atmosfera, ali cijeli dan ćemo se družiti. Uostalom, stavit ću vam ovdje, samo da se pomaknem, stavit ću vam ovdje. Evo ovdje ću vam sada zakačiti live stream, kliknite na njega, dajte mu odmah like, prokomentirajte i njega i ovdje i vidimo se sutra u podne, obračun u podne. Pozdrav!